I gdje ste, braćo moja, i dobrošli u novi video. Znači, braćo, ovom videu da vam pokaže kako da postanete zverina do početka leta. Tako da, ovaj video bit će veoma koristan, daću vam dosta tips and triksova. Tako da, ovaj video je namenjen pre svega početnicima, znači ljudima koji su ili tek počeli s teretanom ili tek trebaju da krenu, hoće da krenu, pa eto, ja im ulećem s ovim videom klizeći, razumete? A imat će korisnih stvari, ako već trenete na primjer godinu dana, bit će par korisnih stvari koje ja radim, koje će vam poslužiti kao neki savjet za treniranje. Pre početka videa samo još da vam pokažem Levuu setup za snimanje. Imamo naravno Vprotein, Gfuel i na Gfuelu držim telefon i ovdje lampa. Tako da da, jak setup imamo i ovdje sam zapisao teze koje ću da vam čitam, to su mi kao koraci neki za vas. Ja sam, kao što znate, glup ko kurac. Najjače, šalim se, imam IQ 200, ali zaboravim, kad god ne napišem ništa, zaboravim šta sam hteo da vam kažem i onda propustim 60% stvari, tako da sam učio treba da se zapiše kad snimam ovakav video. Tako da idemo na prvu stavku, braću, a to je NewBegains. Znači, šta je NewBegains? To je kada neko nije u životu ušao u teretanu, niste nikada izali tegove, niste radili sklekove, zgibove, propadanja na ulici. Znači, to je kad ste kompletan početnik u treniranju. A šta se ta dešava? Kad vi krenete da trenirate kao neka osoba koja nikad nije pipnula tegove, vi ćete dobiti nevjerojatne gainove. Šta po tome mislim? Znači, dobit ćete malo mišićne mase, bit će vam izrezaniji triceps kao bratu, razumete? Znači, onako, vidjet ćete nevjerojatan progres u prvih mjesec dana, jer iz razloga što nikad niste jade trenirali. Znači, kako će izgledati vaše treniranje? Vi ste sad ovdje ovako, dole ravni, posle mjesec dana će ići ovako i ovdje ste stati. I onda će ići ovako ravno, onda će malo pasti i onda kad, na primjer, naučite da radite formu, kako se rade ove ostale stvari, ispravljate, onda će možda tek posle krenuti da raste, posle još par mjeseci. Znači, neće vam fitness ići ovako gore, nego će ići prvih mjesec dana gore i onda će ići ovako ravno i gore, razumete šta ću kažem. Tako da, NewBegains je nešto što može zapravo da vam omogući, ako ste kompletan početnik, da transformišete telo u mjesec dana. Tako da, zato i zapravo snimam ovaj video da bi vas čak i motivisao da krenete da trenirate, jer i dalje imate vremena do leta. Ako sad krenete da trenirate, stićete do leta da napravite nevjerojatnu transformaciju, a možda i nastavite da trenirate, jer to je odlična stvar za vas. Tako da da, idemo odmah na drugu stavku koja se zove kreatin. To je isto jedan cheat code za treniranje i za nevjerovatnu transformaciju i ja onako sad dok sam pisao ovo, onako razmišljam jebote i imaju NewBegains i plus kreatin kada odaju 100. Jer šta radi kreatin? Kreatin zadržava vodu u vašim mišićima i nekako dobit ćete tu neku mišićnu masu, dobit ćete tu neku veličinu u mišiću koja neće biti samo mišić, to je samo ta zadržana voda, ali će vam kreatin dati taj izgled, dodati nekako vas dopuni kreatin i kad koristite kreatin imat ćete više snage da trenirate, znači imat ćete više snage i bolje ste izgledati od kreatina. I kad spojite kreatin i taj NewBegains koji se dobiti u prvih mjesec dana, to je nevjerojatno. Tako da, kreatin, ne znam, ako ste mlađi od 15 godina nemojte još kretati s kreatinom, ali ako imate 15 plus godina svakako kupite kreatin jer će vas nevjerojatno transformisati i dosta će vam pomoći u fitnessu. Tako da da, i ako krenete da pijete kreatin, a i svakako vam preporučam, pogotovo što sad ide leto, to je da morate da pijete vodu, jer kreatin ima samo jedan side effect, to je zbog tog zadržavanja vode u organizmu, može da vam ošteti bubrege ako ne pijete dovoljno vode. Ako pijete minimum 1,5 litara vode, što su vam tri ove male, ovo ima pola litra, šta, tri ove male popijete i onda chillate, ne možete imati neke side effectove. I ako krenete trenirate i ako ne krenete trenirate, morate da pijete 1,5 litara vode dnevno, samo sam ja skrenuo tu pažnju da ne bude da to nisam rekao. Tako da da, kreatin je svakako stvar koja će vam pomoći dosta na početku, u kom god stižu treninga. Ja sad, na primjer, sad sam pre 2 mjeseca bio off kreatin, dosta sam manju kilažu mogao da guram, dosta manje ponavljanja sam mogao da radim. Znači, nevjerojatno koliko dobar suplement, tako da vam svi preporučujem, ukoliko imate više od 15 godina, da krenete koristiti kreatin. Još jedna stvar koju ja radim već posljednjih godinu dana, ne znam kako mi se nisu smučila jaja, a to je da svaki dan pojedite par 4 jaja, jer to vam toliko da tih vitamina, minerala, pre svega proteina, što je krucijalno za vaš napredak. Znači svaki dan ili za doručak, nemojte baš za ručak, i ako možete, možete, ali bolje za ručak neko meso, nešto što vam vaši spreme, jedite. Inače, ili za doručak pojedete 3-4 jaja, ili za večeru 3-4 jaja, i uz to nekad stavite ketchup, nekad paradajz, nekad papriku. Znači uvijek menjate da vam ne bi bilo monotono, da vam se ne bi zgadila jaja. Idemo na sljedeću stavku, to je pre-workout. Šta sam ja skontao da radi? Kad, na primjer, pre-trening, na primjer ja dođem s posla, nemam vremena da ručam, ja ponekad i za ručak jedem jaja. Šta je korisna stvar? Da stavite malo više soli pre-trening. Znači, dosta ljudi preporučuje da čak i razmutite so u vodi pre-trening i da popijete. Ja sam to jednom probao, odvratno je, za malo da ispovraćam sve što sam imao u stomaku. Tako da, baš je odvratno, tako da vam je moja preporuka da uz neki obrok, da pre trening jedete neki obrok i da ga malo više posolite, i ta so će vam nekako dati taj pump, nekako vidjet će vam se, ne znam kako da vam to objasnim, ne znam tačno šta radi so, još nisam to dovoljno izgooglao, ali so kad pojedete pre trening i na primjer kašiku meda, bolesno, toliko će vam neki boost dati, samo što ja bi ga sad ste me uhvatili, neko zadržavam tu, so vam zadržava faktički vodu u organizmu, imat ćete bolji pump na treningu ukoliko konzumirate so pre trening, tako da to je jako korisna stvar, a ukoliko niste jedete so, ali niste u prilici, onda možete čak energy drink, iako je nezdravo, ja pijem, na primjer, ne pred svaki trening, ali kad sam umoran popijem energy drink pre trening, i šećer vam dosta pomaže pre trening, na primjer pojedete Snickers, Snickers vam je dobar pre-workout, i to vam je onaj Dwayne Johnson, poznati kao Rock, on je pričao kako je ranije trenirao i jeo je Snickers pre trening jer nije imao para za pre-workoutove, i to na primjer Gfuel isto ima kofein, znači ili šećer ili kofein ili su vam dobre supstance, da tako kažemo, pre trening daće vam taj boost da bolji trening odradite, tako da to su mali tips i triks. I sada idemo na plan treninga, pošto kao što sam rekao ovo je za početnike, stavit ću vam ovdje, znači ide push 1, znači to vam je gdje gurate dan, onda imate pull 1, to vam je gdje vučete dan, znači to vam je za leđa, znači push vam je za grudi, pull vam je za leđa. Onda opet imate push 2, ukoliko ne znate šta znače ove vežbe ovdje što ću vam ostaviti, možete da izgooglate, znači ukucate na YouTube ili na Google šta znači vežba i kako se radi. Mogu da napravim još jedan video vezano za trening, ali ovo je onako kompletan neki kao guide, neki kratki guide, tako da neću previše duboko ulaziti u vežbe, imate bukvalno ime vežbe i koliko ponavljanja treba da radite, tako da i ostavit ću vam pull 2 trening ovdje, bam, kako editujem, ej. I to vam je neka moja preporuka da idete 4 puta nedeljno u početku, to si na početku, i ukoliko hoćete noge da radite, možete idete 5 puta nedeljno, mada ja ne radim noge, moj neki mentality je bio da neću da radim, ne treba mi noge ukoliko ne imam gornji deo razvijen. I sad imam gornji deo razvijen, nemam noge i sad moram da krenem da radim noge, ali ukoliko ste početnik i ne želite da idete, čak i nije ni preporuka da idete 5 puta nedeljno u teretanu kao početnik, jer nekako je stvarno previše forsiranja, tako da ja bi prvih mjesec dana malo smanjio noge, to je moj savjet, to je samo moje iskustvo, možda neko drugi se ne slaže s tim, ja vam kažem, znači u početku radite push 1, pull 1, push 2, pull 2, 4 treninga dnevno, 4 treninga nedeljno, znači sam ja 4 treninga dnevno, da pogodite svaku mišićnu grupu 2 puta, tako da, znači, prvi trening vam je moja preporuka da odradite lagano i da idete u neki discovery kilaže, znači da testirate koliko veliku kilažu možete dignete i koliko ponavljanja možete dignete. I kad otkrijete na primjer koja vam kilaža leži, na primjer 30 kg bench možete dignete 5 puta. To uradite prve nedelje. To mi je onako maksimum. Naravno, pred svaki trening se zagrajte pre svega zglobovi. Znači zglob, lakat, rame. Rame vam je, ako ne i najbitnije, znači na rame nađite neke warm up vežbe za rame na Google-u, to mi je apsolutno najbitnije da zagrajete rame jer ćete sjebati rame. Znači teretana ona nije samo dizajn treninga, morate da znate i formu, tako da ukoliko ne znate neku vežbu što sam ja pokazao, svakako izgooglajte da se ne biste sjebali. Tako da kad otkrijete kilažu koja vam leži, ja sad na primjer samo za bench govorim, dignete 30 kg 5 puta, sljedeći trening kad dođete, probate, to je sljedeći, ako imaš 30 kg 5 puta, onda ja ne bi povećavao, onda gurajte 30 kg do jedna 6, 7, 8 puta i čim urejte, eto 7 puta, naprimjer 30 kg 7 puta, onda stavljate 35 kg odmah i radite koliko god možete, 3, 4. Onda, te drugi nedelje ste uradili 35 kg 3-4 puta, onda sljedeće nedelje dolazite, uradite 35 kg 5-6 puta i onda, na primjer, četvrte nedelje ćete možda moći 7 puta i onda, kad uradite 35 kg 7 puta, onda sljedeće nedelje dolazite i stavite 40 kg i onda opet idete prvo 4-5 i onda opet 40 kg 6-7 i onda kad uradite 7, onda opet idete 45, znači razumete tu neku granicu, čim uradite s nekom kilažom 7 puta, ja sam tako radio, čim uradite s nekom kilažom 7 puta, onda podignete za 5 kg menš. Tako možete na svakoj vežbi raditi, znači prvo treba da naučite koja vam kilaža leži, koliko možete dignete i onda polako povećavate i ako hoćete neku bržu transformaciju, morate paziti da se ne povredite, ali morate nekako što brže da skontate koja vam kilaža leži i što brže da nađete način da povećavate tu kilažu. E sad, ukoliko ste mršavi, da kažemo ektomorf, to je kao neki body type, kao što sam ja bio, ostavit ću vam sliku ovdje, koliko sam ja mršav bio, moja preporuka vam je da kad krenete da trenirate, da krenete da jedete sve živo, da krenete da unosite kalorije, što ne kažem da treba da jedete 4 duple jafe dnevno, znači jedan obrok ubacite jaja uveče, što to će biti manje kalorijsko, ali zdravo, ali za doručak, na primjer, vam je dobro ovsene da napravite, ali nešto tako kalorijsko, ili neki kalorijski šejk od 1000 kalorija. Ukoliko vas bude više o tome zanimalo, mogu da snimim video kako da se napunite kalorijama, a da ne jedete previše nezdravu hranu. Treba se truditi da jedete, ako ste mršavi, ovo samo za mršave ljude kažem, da jedete što kaloričniju hranu i što zdravije. Znači, neko se hranite i što kaloričnije i što zdravije, što ne ide jedno s drugo, ali može da se skombinuje, imate vlogove, sam ja ranije snimao nešto, bulking vlogove, zaboravio sam kako se zovu, tako da možete tu da vidite da ja sam tu pravio šejkove, ovsene, pice, znači bukvalno sam sve snimao kako sam se hranio, kako sam unosio 3000 kalorija, tako da ako ste mršavi, trudite se da što više unosite kalorije, da što više jedete. Znači, posle doručka neki snack ubacite, čips, čipsom jako dobar, mislim on nije dobar za vas, ali je dobar način da se unosi kalorija, jer 100 kg čipsa ima 500-600 kalorija, 500-550 kalorija, i onda naš, nekako iskombinujete, malo ga ubacite, između doručka i ručka pojete čips, između ručka i večere pojedete jednu jafu, jebiga, pojedete pljeskavicu, idete s drugarima, onda se vratite kući, jedete jaja i tako, ima raznih stvari, tako da moja preporuka vam je, ako ste mršavi, da što više jedete, jer što više kilograma imate, to ćete veću kilažu moći da podignete. Tako da neću se previše zadržavati na ovom videu. I sve sam rekao što sam trebao i ostala još jedna stavka, što je naravno ako ste deblji, morate biti u kalorijskom deficitu. Ovi ljudi delimično chilluju, pošto je meni iskreno bilo jako teško da jedem, meni je najteži deo bio da se hranim, da unosim 3000 kalorija, jer jednostavno ne mogu da jedem toliko, baš sam se ono forsirao. Tako da ako ste deblji, naravno ako ste mršavi, onda se hranite, onda jedete što više stvari, a ako ste deblji, onda jedete što manje, logično. Ali ne u smislu što manje da pojedete neke random stvari, nego što manje i što zdravije vi. Ako ste deblji i hoćete smršate, vi zapravo onda chillate, jer bukvalno možete jedete jaje, pojedete ručak i uveče pojedete neku laganu pileću salatu. To mi je najbolja i najzdravija ishrana koju možete da imate, tako da vi ono, možda će malo koštati, jer nešto, kao kažem ja, morate nađete napitnjima, ali nije sebi, zavisite koliko love imate i ovo, ono, naš, nije baš jeftin ovaj fitness. Ako hoćete zdravo se hranite, skupa je hrana, jebi ga, nađete nešto svoje, ali kažem, ako ste mršavi, jedete puno, to će vam dosta pomoći u transformaciji, jer što više kilograma imate, vi ćete moći veću kilažu da izgurate, što je brutalno. Tako da da. Hvala vam svima koji ste gledali ovaj video, nadam se da sam vam pomogao, ako imate neko pitanje slobodno me pitajte u komentarima ili na Instagramu @levuu_. Ljubim vas brat, bacite like i subscribe, ako imate neko pitanje kao što sam rekao pišite u komentarima, pišite na Instagramu, a mi se braćamo i vidimo u sljedećem videu, a do tada imajte jedan lik pozdrav, ćao!